napisani su da je med, znači slatka tekućina koji ima šećere, kako on ima sastav i u kojem ne smije biti. Znači od antibiotika, od teških metala, od otrova, pesticida, herbicida, ne smije nutra biti. Ali nigdje ne piše da moraju biti vitamine, minerali i sve ostalo kaj v prirodnom medu ima, a u ovom nema. U ovom nema, da. Znači nigdje ne piše ovoga kaj treba biti, nego baš ono kaj ne smije, kao ne neke... Katastrofa je to da kod nas većina ljudi kupuje med još uvijek više kao lijek nego kao hrana. A ako kupuješ lijek, onda bi to trebalo biti stvarno lijek, prirodni med, a ovo mora biti samo hrana. Da, točno tako.